Sada ćemo malo pričati o konturiranju. Konturiranje je igra svjetla i sjene. Znači sjenčamo dijelove na kojima se prirodno nalazi sjena na licu, a svjetlimo gdje prirodno pada svjetlost. Razlikujemo dvije vrste proizvoda za konturiranje, suhi i masni. Kremoste konture zahtijevaju nematiranu podlogu kako bi ih lakše izblendali i izbjegli stvaranje mrlja. Ovdje imam kremostu paletu od Elfa koja sadrži 3 nijanse za sjenčanje i 1 za posvjetljivanje. Za kremoste konture koristimo spužvice ili kistove koji imaju gusto zbijene dlačice poput ovih. Znači imamo veći i manji kist. Manji nam je zgodan za posvjetljivanje, a veći za tamljenje. Meni je osobno draže raditi sa suhim konturama jer na licu izgledaju puno prirodnije i lakše ih je blendati. Uz to suhu paletu kontura možemo iskoristiti i za sjenčanje kapaka. Za suhe konture idealan je koso rezani kist koji savršeno prati konture na licu.